Dozvolite na početku da vas sve lijepo pozdravim, što ste u nemalo nezgodno vrijeme, već ljeto počinje odavno, već je počelo, zapravo pa što ste ipak došli u tolikom broju na ovo predstavljanje. Ja bih na početku vas posjetio da nisam zadnji koji u ova nezgodna vremena promovira knjige. Imam ovdje ispred sebe pozivnicu, profesor Tomac ima predstavljanje svoje knjige Pobjednici i gubitnici u hotelu Sheraton u Zagrebu, naravno u utorak 1. srpnja 2015. u 19 sati. Predstavljači su Tihomir Dujmović, docent doktor znanosti Dinko Čutura, profesor doktor Nikola Debelić, profesor emeritus Zvonimir Šeparović i autor. A sada ćemo krenuti sa predstavljanjem, idemo redom kako su pozivno javljene, jer se prvo javljene mi tjenče. Poštovani gospođe i gospodo, knjiga Josipa Pečevića, koja je po redu, ja ne znam. To je pisac koji proizvodi knjige kao da je profesionalni pisac. I ne samo to. I ne samo to. On je matematičar po struci, a mnogi ljudi misle da je on po struci povjesničar. I teško ih je uvjeriti da se on povjesni i povjesničar bavi uz svoje redovito stručno znanje i obrazovanje, to je matematika. Kao matematičar je svjetska poznata osoba, a kod nas je poznat kao povjesničar, što on nije, kao politički publicist, što on iznimno zaista jest. Ja mislim da je objavio do sada 20 knjiga. Možda i malo više, kao što kaže. Neke smo objavili zajedno. Jedan dio njegov, jedan dio moj. Ali u svakom slučaju, on je pisac na kojega se u ovim našim danima, danas u Hrvatskoj, bezuvjetno pozivamo kad treba utvrditi činjenice o nekim zbivanjima koja su bila ili davna ili nedavna. Pečević je nepodmitljiv. Nema te činjenice koja je kriva da je on neće osporiti bez obzira na posljedice. Pisac kojemu treba vjerovati. Njemu treba vjerovati i onda kad se u nekom trenutku možda ne slaže s našim vlastitim mišljenjem. Jer mi smo tada, barem ja, u situaciji da potičem sebe da ponovno ispitam razloge svoga mišljenja. I dogodilo se do 2-3 puta da sam shvatio kako je njegova logika, njegovo razmišljanje bilo nekako ispravnije od moga. Ova je knjiga polemička. Ja mislim, nisam ga pitao, ali mislim da je to objavljen njegov portal. Jer on svakodnevno polemično događaje, bilježi što drugi pišu i daje svoje komentare na to. Tako da je polemičnost, meni se čini, osnovna značajka ove knjige. Ali polemičnost u najpozitivnijem smislu riječi, polemičnost koja nas vodi prema istini. A da je ovo doba istine, to smo već davno rekli, to već odavno mislimo, ali to doba istine netko spriječava, netko zaustavlja i netko nastoji da se ne dogodi. Neću vam reći tko, to znate i sami. Naime, da se treba baviti suvremenim temama, a ne prošlošću. Da je nama važno gospodarsko, baviti se i raspravljati gospodarsku situaciju, a ne ovu takozvanu ideološku i političarsku. Međutim, moje je duboko uvjerenje, i to mislim da kolega Pečević ima puno pravo, kad tvrdi da bez istine nikakva druga
rasprave na pitanja ne mogu dovesti do poboljšanja naše situacije. Istina je uvjet normalnog života, istina je uvjet dobrog života. Josip Pečarić upravo na tome radi. On traži tu istinu i mora priznati da je uglavnom uvijek i nalazi. Imam dojam da je ova knjiga njegov portal. Imam dojam da je on s njega, zapravo njega preslikao u ovoj knjizi i zato ona odslikava naše vrijeme, odslikava našu situaciju u najboljem, kako bih rekao, najboljem obliku, gotovo da gledamo Hrvatsku kao ogledalo. Neću vam navoditi pojedinosti, jer to ćete sami otkrivati čitajući ovu knjigu i tako je bolje nego da vam ja sugerira bilo što. Ali ono što vam na kraju mogu reći, to je preporučiti vam toplo njegovu knjigu, jer je to knjiga našega vremena, jedna od onih knjiga ili rijetkih knjiga koja to naše vrijeme potpuno se odslikava. Hvala lijepo. Hvala na ovim lijepim riječima. I sada doktor Stjepan Radić. Hvala lijepa. Poštovani, pojmovno određenje riječi antifašist na početku knjige ključ je za razumijevanje njezinoga naslova i za čitanje njezinoga sadržaja. Postoje istinski antifašisti i nazovi antifašisti. Istinski su antifašisti i hrvatski branitelji koji su pobijedili srpski fašizam u obrambeno-oslobodilačkom domovinskom ratu, a nazovi antifašisti su krpelji koji isisavaju krv hrvatskom narodnom biću, unoseći istovremeno u njega zarazu jugoslavenstva, velikosrpstva, antifašizma, komunizma, titoizma, totalitarizma. Antifašizam kao pojam i kao ideologija je ostatak nametnutoga komunističkog pogleda na svijet i vrednovanja cjelokupne stvarnosti s polažišta i kroz prizmu komunističkog jednoumlja. Saveznici u Drugome svjetskom ratu borili su se protiv država članica sile osovine, a Titovci su se u nezavisnoj državi Hrvatskoj borili protiv fašista koje su vidjeli u Hrvatima, ali nikako u Talijanima koji su zaposjeli Hrvatsku obalu. Po završetku rata uspostavljen je mir među zaračenim državama, te su države sile osovine zajedno sa saveznicima postale temelj današnje Europske unije. Među njima nema govora o fašizmu i antifašizmu. No, Titovci su u bivšoj Jugoslaviji mantrali, a mantraju i danas u Slobodnoj Republici Hrvatskoj, o fašizmu i antifašizmu, kao da je to hrana ili kisik bez kojega nema života. Ne samo da je riječ o dojmu, već se nameće naslušna potreba za fašizmom i njegovim bratom antifašizmom, jer bez njih kao da nije moguć život u Hrvatskoj. Fašizam i njegov brat antifašizam su kao kost koja se baca psiću da se njome igra i zaokuplja. Žilavi izdanci komunizma svaki nam čas bace neku kost, pa neka se hrvatska javnost njome zabavlja. A oni će u to vrijeme ostvarivati svoje planove u smislu održavanja hrvatskog naroda u trajnoj podložnosti. Prije desetak dana bacili su takvu kost na poljudski travnjak u Splitu. Vladajući izdanci titovskih komunista topovskom su paljivom napali Hrvatsku, a novinska pera daju svoja tumačenja i razotkrivaju zakulisne igre. U razgovoru s prijateljima ustvrdio sam da bi se krivca za to trebalo brzo pronaći, jer, kako je rekao Tomislav Karamarko, vrlo je sužena mogućnost da to netko nacrta na travnjaku na koji mogu doći samo odabrani ljudi. Ako vlast ne pronađe brzo krivca, rekao sam, možemo sa sigurnošću zaključiti da je sama vlast nalogodavac crtaču svastike.
Sramotu o kojoj su se, koji su svi toliko pričali, Hrvatskoj je nanijela sama njezina vlast. Na čelu piramide hrvatske vlade je Zoran Milanović. Vjerojatno nije on sam naredio crtanje svastike na poljudskom travnjaku, ali po načelu zapovjedne odgovornosti on je odgovoran i kriv za nanesenu sramotu, za novčanu igračku štetu koju će pretrpjeti Hrvatski nogometni savez i posebno Hrvatska nogometna vrsta. On je kriv osobito ako dozvoli da nakon početne baražne vatre protiv Hrvatske i Hrvata cijeli slučaj padne u zaborav i kao da se ništa nije dogodilo. U stvarnosti se dogodilo to da je današnja hrvatska vlast bacila kost kojom se cijela hrvatska javnost zabavljala, a oni su iza zavjese radili svoj posao. Bacanjem kosti uspjeli su da hrvatska dalekovidnica i ostali hrvatski mediji nisu ni jedne riječi progovorili o zločinima Titovaca u Hudoj jami i Kočevskom rogu, u kojima se upravo tih dana obavljao spomen na nedužne žrtve. To im je, dakle, prvi učinak i čini se uspješan. Drugi učinak žele ostvariti dobivanjem novih izbora, a u predizbornoj utrci koristit će za sigurno bačenu kost svastike na poljudski travnjak. Ako se stvarno radi o tolikoj šteti i sramoti za Republiku Hrvatsku, za što su tolike krokodilske suze prolili, vjerojatno bi trebalo državno odvjetništvo ustrajati na istrazi i doći do počinitelja, ali i do nalogodavca crtanja svastike na poljudskom travnjaku. S obzirom na nedostatak rezultata policijske istrage o počinitelju i nalogodavcu, koji do danas još nisu obznanjeni, a u interesu države to bi trebalo već biti, usuđujem se optužiti hrvatsku vladu sa Zoranom Milanovićem na čelu i ministrom Rankom Ostojićem za sramoćenje Republike Hrvatske, za sabotažu hrvatske nogometne vrste, za izazivanje skandala i za njegovo zataškavanje bez predočenja javnosti krivca za sve to. Premda u knjizi nije riječ o ovom posebnom slučaju, smatram da ga je potrebno iznijeti i sada i opet ponovno, kako bi se nastavilo ustrajno tražiti od hrvatske vlade da otkrije tko je krivac za sabotažu Republike Hrvatske, ili neko otkrije krivca, ili neko odstupi, pa će ga nova vlast otkriti. No, i taj slučaj pokazuje s kakvim svojim ljudi mi danas u Hrvatskoj moramo živjeti i na kakve su se prljave igre nazovi antifašisti spremni samo da zadrže vlast, da zadrže povlastice koji su im priskrbili njihovi zločinački djedovi i očevi. Koristeći već u naslovu svoje knjige antifašističku riječ, akademik Josip Pečarić ju ne koristi u smislu nametnutoga komunističkog antifašizma, već u vlastitom izvornom smislu, tek kao sponu prema istinskoj vrijednosti koju nakon obrambeno-oslobodilačkog domovinskog rata moramo trajno gajiti, a to je braniteljska Hrvatska. Kad se sjetimo da je hrvatski narod sklopio ugovor s papom Agatonom u 7. stoljeću, o nenapadanju susjednih naroda i da neće ikada voditi osvajačke ratove, a papa mu je obećao zaštitu svemogućega Boga i svetoga Petra, tada spoznaja o braniteljskoj Hrvatskoj dobiva na još većoj težini, na još većem značenju. Hrvatski narod je tijekom cijele svoje poznate povijesti braniteljski narod. Nikada nije bio imperialistički, već je samo ljubomorno i požrtvovno čuvao onu zemlju koja mu oduvijek pripada. Nažalost, u svojoj se povijesti morao suočavati s imperialistima koji su željeli ovladati hrvatskim ozemljem. To su za vrijeme Drugog svjetskog rata činili Titovci na račun Sovjeta i nama susjedni Talijani,
U nedavnom ratu to su pokušali i velikosrbi. Najžalostnije je to što hrvatski narod u vlastitim njetrima krije i danas i Titovce i velikosrbe koji kao kvislinzi za račun stranih gospodara rade na razaranju Republike Hrvatske. Takvima se i u vrijeme Drugoga svjetskoga rata i u Domovinskom ratu suprotstavila junačka hrvatska vojska, braniteljska vojska. Budući da ti kvislinzi rade danas u miru, svi mi moramo biti oprezni da nas ne prevare, da nam ne bace neku kost kojom ćemo se zabavljati, a oni će u to vrijeme odraditi prljavu trgovinu. Za vlastite pozicije spremni su prodati i vlastitu državu. U ovoj knjizi akademik Pečarić cijelo jedno poglavlje posvetio društvu za istraživanje trostrukog logora Jasenovac. Kao predsjednik tog društva uistinu sam mu zahvalan. Na taj način i on sam kao član osnivač toga društva doprinosi njegovu radu i njegove borbi za istinu o hrvatskom narodu, koja je istina zatrpana i zatomljena bezgraničnim mitovima. Kod toga osobito mislim na jasenovački mit, a svjedoci smo da se rađaju i drugi mitovi, kao na primjer mit o Jadovnu i slično. Očito je pred nama dugotrajan posao skidanja mitova i to će trajati dotle dok na vodećim političkim mjestima budemo imali neilustrirane mitomane, Titovce, Jugoslavene, komuniste, antifašiste. Knjiga je inače sastavljena od 7 dijelova koje ne treba ovom zgodom posebno nabrajati, nego prepustiti čitateljima da ih pročitaju i obogate se njihovim sadržajem. No svakako želim istaknuti zauzetost akademika Pečarića u obrani nezaštićenih, progonjenih i poniženih. Njegova je humanost vidljiva i u ovoj knjizi jer se on zalaže za pravo na život u slobodi i dostojanstvu progonjenih Hrvata, kao na primjer hrvatskog generala Branimira Glavaša i branitelja Veljka Marića. Istovremeno nam usmjerava pogled prema hrvatskim velikanima, kao što su pravednik među narodima dr. Stanko Sijelski, akademik Nikola Kalaj, akademik Smiljko Ašperger i pjevač Ivo Fabijan Mrvelj. To čini jer je svjestan da samo onaj narod koji štuje svoje velikane ima uzdignuti pogled i može ponosno pronaziti vjekovima. Kao što je jedno poglavlje posvetio društvu za istraživanje trostrukog logora Jasenovac, tako i jedno poglavlje posvetio i Hrvatskom nacionalnom etičkom sudištu. Zanimljivo je da je društvo osnovano 6. lipnja prošle godine, a sudište da od kasnije 7. lipnja. Akademik Josip Pečarić član je i društva i sudišta, te je zauzeto djelatan u oba tijela. Sudište je do sada već pokazalo opravdanost i svrhu svoga postojanja. Na njemu su već etički osuđeni za i veleizdaju Ivo Josipović, Stjepan Mesić, Vesna Pusić i Milorad Pupovac. A podignute su optužbe za druge pojedince, veleizdajnike i neprijatelje hrvatskog naroda. Premda te osude i optužbe nemaju pravnu i zakonsku snagu, već samo čudorednu, one već danas, a još više će u budućnosti, biti mjerodavne za prosudbu ljudi i događaja u ovim našim vremenima. Naravno da nije krajnji cilj sudišta da ljude osuđuje, već da ih preko osude pozove da se poprave, da prestanu biti veleizdajnici Republike Hrvatske. No ako to ne učine, ostaće na svoju sramotu trajno obilježeni kao veleizdajnici. S druge strane, hrvatski su umnici time ispunili svoju zadaću prema budućim naraštajima, jer će im donesenim osudama omogućiti bolje razumjeti uzroke i uzročnike zla koje nas trajno zapljuskuje. Istaknuo sam samo neke činjenice i osobe kao i pojave našega hrvatskog društva koje su svoj odraz našle u ovoj knjizi.
Svima želim ugodno i korisno čitanje. Hvala lijepo. Zahvaljujem dr. Razumu. Moram još istaći da je dr. Razum novi član i sudišta. Tako da smo mi u obi te organizacije, da tamo kažemo. Znači, sada dr. Pešorda. Hvala. Pozdravljam nazočne. 30-ak Pečarićevih knjiga svojevrstan su raritet u hrvatskoj publicistici. Sagledane u kontinuitetu, one nisu važne samo kao pojedinačna publicistička izdanja, nego i kao zamašan projekt iza kojega stoji energija jednog pojedinca, a ne neka institucija. Konture toga projekta izrastale su iz knjige u knjigu, tako da danas možemo govoriti o fenomenu Pečarić na hrvatskoj javnoj sceni. Interesi publicista Pečarića raznovrsni su i razgranati, no čvrsto okupljeni oko stožerne ideje i razloga njegova publicističkog angažmana, a to je svijest o odgovornosti intelektualca za opće dobro i interese zajednice. U Hrvatskoj su relativno rijetki intelektualci takve vrste. Imamo do duše svu silu intelektualaca opće prakse, kao što je primjerice Žarko Puhovski, ali oni su već odavno samo to, to jest režimski inspirači mozgova bez ikakve težine na području svoje uže specijalnosti. Pečarić je naprotiv jedan od vodećih svjetskih matematičara kojemu javni angažman nije kompenzacija za jalovost na vlastitom području znanstvenog rada, nego plod odgovornosti za javno dobro. U tom smislu njegov javni angažman možda sličan angažmanu Noama Chomskog u američkoj javnosti, koliko god bio različit u ideološkom pogledu. Dok intelektualci opće prakse pišu komplicirano, ne bi li u očima običnog svijeta ispali pametni, Pečarić piše jasno, logično i jednostavno, imenujući stvari njihovim pravim imenom. Tako da se može reći da je u pogledu izraza i stila blizak Chomskom, a udaljen recimo od Žižeka, koji je također intelektualac opće prakse samo na svjetskoj razini. Pečarić se u svojim tekstovima bavi isključivo hrvatskom politikom i hrvatskom stvarnošću. Ako pak govori i o međunarodnim politikama i politikama pojedinih zemalja, to je samo u onoj mjeri u kojoj se te politike tiču Hrvatske. Pečarić također ignorira usko ideološka pitanja, zanima ga samo dobrobit hrvatske države i društva. Tako da koliko god u ideološki izvitoperiranom hrvatskom političkim klasifikacijama bio svrstan desno, čak i ekstremno desno, u nevoljici se našao svaki onaj otpiljan i dosljedan analitičar koji bi pokušao naći neki dokaz tog desničarstva u njegovim tekstovima. No, dosljedan suverenizam i beskompromisno zalaganje za hrvatske nacionalne interese dostatan su krimen u očima hrvatskih mainstream medija da nekoga proglase desničarom, fašistom i tko zna čim još. Nova Pečarićeva knjiga naslovljena je Živjela nam antifašistička, to je braniteljska Hrvatska. Iz samog naslova razvidno je da je Pečarić itekako svjestan sklonosti jugofilne političke i medijske elite ka ideološkom etiketiranju u svrhu ušutkavanja i isključivanja protivnika iz političke borbe. Vraćajući im, da tako kažem, lopticu, Pečarić im pokazuje da je njihov razvikani antifašizam zapravo prikriveni fašizam i da su jedini istinski suvremeni antifašisti u Hrvatskoj branitelji koji su se suprotstavili agresiji srpskog fašizma na Hrvatsku. Pitanjem tobožnjeg fašizma i antifašizma zapravo je samo zakamufliran stvarni sukob u suvremenom hrvatskom društvu, sukob između, kako to sam autor kaže, zagovornika jugoslavenske, to je srpske Hrvatske, i zagovornika hrvatske Hrvatske. Zato na samom početku autor precizno detektira ključni problem hrvatskog društva i najavljuje stvarnu temu knjige. Citiram. Milanovićevu
izjavu mi ili oni, svaki jole misleći Hrvat, dobro je razumio. Mi koji ne volimo, bolje reći mrzimo, i oni koji vole Hrvatsku i hrvatski narod. Citat završen. U tekstovima koji slijede i koji su raspoređeni u 7 poglavlja, taj se problem raščlanjuje, rečena podjela dokumentira, analizira i potkrepljuje, kao i prethodnim knjigama u ovoj Pečarić na osebujan način u cjelinu uklapa svoje i tuđe članke, svoja i tuđa pisma, osvrte, razgovore, referira se na razne televizijske emisije i portale, donosi internetske adrese, upućuje na izvore itd. Zato i za ovu knjigu vrijedi zamjedba koju je o Pečarićevoj prethodnoj knjizi Propada i crvena Hrvatska dao profesor Miroslav Tuđman. Citiram. Za razliku od tradicionalne, konzervativne publicistike koja se najčešće javlja u formi eseja ili pak teži biti znanstvena, on svoje tekstove realizira koristeći se sve mogućnosti suvremene digitalne ICT tehnologije. U njegovim tekstovima ono što bi trebalo biti referencija, tiskani izvor, zapravo je adresa web portala koja čitatelja izravno upućuje i povezuje sa novim tekstovima kao dokazom ili argumentom. On se poziva na video zapise koje čitatelj može odmah pronaći na internetu. Izvori su mu u pravilu portali, rijetko tiskane knjige. Akademik Pečarić živi na internetu i piše na internetu. Citat završen. Za Pečarićeve knjige također je karakteristično da u sklopu tematskih raznovrsnog i raznorodnog materijala on uvijek nađe mjesta za tematski kompleks po nekom hrvatskom branitelju koji proživljava kalvariju kod svoje borbe za Hrvatsku. U prošloj knjizi to je bio Dario Kordić, a u ovoj knjizi to su Branimir Glavaš i Veljko Marić koji je donedavno čamio u Srpskom zatvoru. U trećem i četvrtom poglavlju autor donosi otvorena pisma, članke i reagiranja posvećena izbavljanju te dvojice od nepravednog sudskog progona. Siguran sam da je i Pečarićev angažman barem malo doprinio Marićevu povratku u Hrvatsku i Glavaševu oslobađanju od pritvora. Znatan dio knjige posvećen je također Društvu za istraživanje trostrukog logora Jasenovac i radu Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta. Dvije organizacije koje možda ponajbolje ilustriraju hrvatsko nacionalno osvješćivanje i buđenje nakon perioda svojevrsne hrvatske šutnje i zbunjenosti poslije 2000. godine. Prvi plodovi tog buđenja vide se već u pobjedi Kolinde Grabar-Kitarović na predsjedničkim izborima, ali tek pobjedom domoljubne koalicije na predstojećim parlamentarnim izborima možemo se nadati istinskoj obnovi i jačanju Hrvatske. No, i u slučaju takvog razvoja situacije valja biti oprezan i budno stražariti na sudbinom domovine. Ako nešto krene u krivom smjeru i ako oni kojima poklonimo povjerenje, to povjerenje počnu iznevjeravati, uvjeren sam da će akademik Pečarić biti jedan od prvih koji će na to reagirati. Tato i zaslužuje biti najistrajnijim i najangažiranijim kroničara hrvatskog društva i političke scene. Imali se u vidu da to ne radi za platu, stjecanje ugleda ili nekog drugog sebičnog razloga, onda njegov aktivizam služuje još veću pohvalu i zahvalnost javnosti. Knjigu Živjela nam antifašistička, to je braniteljska Hrvatska, kao i sve ostale Pečarićeve publicističke knjige, preporučujem, autor čestitan, a vama zahvaljujem na strpljenju. Jedan od mojih autora, nije samo akademik Jevčić, kao autor je pisao za jednu moju knjigu i Mati Kovačić je pisao, nije sa mnom. S tobom mislim, ti me se ignoriraš očito. I nedavno je i Mati Kovačić izdao jednu sjajnu knjigu 15 mračnih godina od 2000 do 2015. Hvala Joško, osim što hvala još jednom čestita, a vas sve srdačno pozdravljam. Ja bi se najprije složio, možda i proširio ono što je akademik Jelčić spomenuo u ovoj knjizi,
Možda bi se to moglo formulirati kao, s obzirom na stilski način kako je pisana, na izvore koji su korišteni, na brzinu reakcija koji su uvršteni u ovu knjigu, na jednu matematičku logiku koja je rabljena u zaključcima, u analizama. Možda je to jedna vrsta, zapravo, ne mislim trajanja, ali u ovom trenutku, u ovom razdoblju, s obzirom da kontinuitet Pečarićeva publicističkog rada traje, traje i traje, ovo bi mogla biti njegova, zapravo, jedna vrsta publicističke biografije, stilske biografije u kojoj sva sredstva do kojih dođe, ne samo da ih koristi, nego ih navodi, citira, o njima piše, polemizira sa sudionicima u medijskom prostoru. S druge strane, knjigu bismo mogli, kako je već i autor zapravo podijelio, već je to rečeno na sedam poglavlja, a prvo poglavlje koje nosi naziv Antifašisti, zapravo je riječ o jednom ideologemu koji od svog nekadašnjeg primarnog značenja je u zadnjih 70-ak ili 80 pa i više godina zapravo od negdje, dakle, kasnih 20-ih, 30-ih pa i 40-ih, a i onda onih 45 iza toga godina, cijelo vrijeme mijenjao svoje značenje s obzirom na to od koga je koristio, u kojoj se prigodi koristio i koje su ga snage koristile. Nije potrebno ulaziti ovdje u sva njegova značenja, u ono što se kod nas danas aktualno kad se koristi taj pojam, antifašist ili njegova protimba fašist, u prvom redu podrazumijeva na skupinu, kad je riječ o antifašistima, koji se zapravo još uvijek skrivaju ili potajno žele skrivati svoju jugoslavensku nacionalističku ideologiju. A iz te jugoslavenske nacionalističke ideologije proistječu sve akcije pa i operacije zadnjih 15-ak pa i sve zapravo tamo od Oluje, pokušaj, bez obzira iz kojeg centra moći dolazili, da se ponovo revitalizira ili da se ponovno oživi prostor bivše Jugoslavije, a da se u tom prostoru, kao dakle, i nakon 18. pa i nakon 45. pokuša utopiti hrvatski, najprije državni identitet, a onda ako se utopi taj državni identitet u jedan širi prostor, onda je samo pitanje vremena kad bi se utopio i njegov nacionalni i kulturni identitet. U tom prvom poglavlju neću navoditi sad pojedinosti, ali mislim da je razradio u njima, neću reći sve slojeve, ali s obzirom na ono što se događalo u razdoblju od zadnje knjige koju smo ovdje predstavili prije jedno pola godine, dakle, sve slojeve laži i manipulacija upravo tih takozvanih antifašističkih, odnosno jugoslavističkih ili jugoslavenskih krugova koji su uvijek bili, koji su uvijek išli za održavanjem ne samo svoje vlastite politike, nego i za održavanjem položaja na kojima se nalaze, ali ne samo iz osobnih razloga. To su snage koje su i dan danas jako dobro organizirane. Ja se neću reći da se bojim, ali u odnosu na snage koje pretežu u mentalitetu, mentalnom sklopu, kulturnom pa i političkom identitetu hrvatskog naroda, oni su manjina, ali su nažalost organizirani bolje nego ostatak naroda. Druga stvar je posebno važno, drugo poglavlje u ovoj knjizi, u kojoj je zapravo akademik Pečarić na primjeru, što je već spomenuto, Društva za istraživanje trostrukog loga Jasenovac, pokušava
skidati sve slojeve laži, manipulacija, podmetanja, kleveta i optužaba ne samo na pojedince i na pojedine skupine, nego na cjelokupni hrvatski narod. E kad se uzmu sada ove dvije cjeline, ova prva dva poglavlja, možemo se zapravo vratiti i samo se prisjetiti, vratiti u sjećanje, nije ovo ništa novo. Ovo je jedan kontinuitet koji se ponavlja. Na sve ove optužbe koje smo imali, primjerice iza 1945. odgovarao je i prvi hrvatski predsjednik dok je bio povjesničar i dok je bio u institutu, pa i pokojni Kruno Bušić, s poznatim svojim esejem o ratnim žrtvama i tako da. I to se u Hrvatskoj ponavlja i ponavlja i ponavlja i ponavljat će se dok se god ne porazimo te snage. Bilo da je riječ putem političkih, dakle, izbora za Sabor Republike Hrvatske, a onda i pojedinim zakonskim okvirima koji bi napokon trebali ograničiti zapravo sudjelovanje u političkom i u javnom životu onih skupina koje su najprije odgovorne za sve ono što se događalo, doduše sad već poprilično davno, kad se uzme 25 godina hrvatske slobode, dakle hrvatske države, ali i njihovi potomci, dakle idejni, ideološki potomci koji su zaposjeli sva ključna mjesta, sve ključne ustanove i sve ključne manje više gospodarske subjekte. Zato se danas nalazimo tu gdje se nalazimo. I upravo ovo drugo poglavlje, a poglavito ovaj pothvat s osnivanjem društva za istraživanje logora, tog trostrukog logora Jasenovac je vrijedan ne samo pozornosti, nego svake potpore ljudima koji su u tom društvu, njihovu radu, njihovu istraživanju i javnom publiciranju. Treće poglavlje u Pečarićevoj knjizi je zapravo zanimljivo, ali po meni, kad se gleda na formu, riječ je o pismima koje je akademik pisao, bilo da je riječ Ustavnom sudu Republike Hrvatske, Vrhovnom sudu Republike Hrvatske, pa i drugim dužnosnicima, uključujući i predsjednicu Republike. Ovakav tip pisama, bar u politici, se koristi u javnoj komunikaciji tek onda kad skupina koja ne može artikulirati svoja stajališta, ne može otvoriti javnu raspravu o pojedinim pitanjima, onda se pokušava javno obratiti visokim državnim ustanovama ili državnim dužnosnicima koji su zapravo pomalo ili ne prepoznaju problem ili ga ne žele prepoznati. A onda pojedini intelektualci, bilo da je riječ o pojedincima, bilo da je riječ o skupinama, služe se pismom pojedinim visokim adresama da bi mogli na bilo koji način artikulirati stajališta ili probleme u javnosti. Ono koliko mi možemo artikulirati svoja stajališta, pokazatelj je zapravo svih nastojanja i kad su u pitanju pojedini javni nastupi u javnim medijima, kad su u pitanju tekstovi u javnim medijima, kad su u pitanju mogućnost dostupnosti knjiga pojedinih autora, oporbenih autora, uvjetno rečeno, neću reći desnih, nego autora koji pišu sa stajališta interesa Hrvatske države i hrvatskog naroda, oni su manje više nedostupni ili su uvijek u doziranim skupinama, u manjim skupinama, u niže nakladnim listovima, u niže nakladnim nedostupnim časopisima. Ali, hvala Bogu da imamo i takav prostor i taj prostor je nama dovoljan da možemo ne samo artikulirati, nego potaknuti, pa i što pokazuje svih ovih 20 godina i više 25 godina rada akademika Pečarića. On je i u prometu, ne samo ovdje u Zagrebu, nego po cijeloj Hrvatskoj, a po svemu sudeći s obzirom na današnju tehnologiju i daleko, daleko izvan Hrvatske, pa i izvan hrvatskog naroda. Još jedno iznimno važno poglavlje
Neću se osvrtati na ove pojedinačne stvari koje su sadržane u samom pismu, kad su u pitanju i general Branimir Glavaš, kroz taj lik, kroz taj slučaj je oslikan cijeli odnos svih režima ovih 15-ak godina prema hrvatskim časnicima, hrvatskim braniteljima, hrvatskoj vojsci i zapravo ideji za koju su jedni položili živote, drugi ostavili svoje zdravlje, dijelove tijela, treći završili u zatvoru, a četvrte još progoni. I taj proces će se nastavljati sve dok doista vlast ne shvati da je to vlast suverene hrvatske države, bez obzira koja to vlast bila. Na kraju je zanimljivo, ne zanimljivo, nego knjiga je tako i strukturirana i to je dobro. Ona ima čak po svojoj strukturi jednu, neću reći religiozno, u svakom slučaju jednu kršćansku dimenziju, bez obzira na sadržaj, nego na svoju strukturu, i to je već netko spomenuo. Akademik Pečarić u cijelom jednom poglavlju iznosi pitanje, temu hrvatskih velikana. Zapravo zaslužnika, odličnika hrvatskih ljudi koji su se žrtvovali, koji su se zalagali, koji su bili angažirani, koji su radili za opće dobro, ne samo vlastito, ne samo jedne pojedine skupine, bilo da je riječ o strukovnoj, bilo da je riječ o zavičajima, nego skupine na razini cijelog naroda. Ovdje se sad vraćam ponovno zašto je bitno ovo poglavlje i za ono što je već rečeno, onaj tko ne poštuje svoje velikane, odnosno onaj ko se može pretočiti, onaj tko ne poštuje svoju prošlost, ne poštuje ni sadašnjost, a teško će onda uopće imati i budućnost. Vratio bi se na slučaj zadnjih dana koji se potencirao ne samo u javnosti, nego i u političkoj komunikaciji, ne unutar Hrvatske, nego očito na sad više ne na međudržavnoj razini, nego bojim se da to ima i šire implikacije. Riječ je o hrvatskom kardinalu Alojziju Stepincu, koji je ovih dana pokušavan ocrniti iz jedne druge susjedne države s kojom smo kroz zadnje stoljeće tri puta zapravo vodili tri rata, ali bez obzira na sve te poraze, u jednom kontinuitetu te velikosrpske politike, oni ne odustaju od svojih projekata. A što se tiče tih projekata, oni za nas nisu nezanimljivi samo sa stajališta naših međusobnih interesa. Budući da je hrvatski prostor, odnosno prostor hrvatskih zemalja, uključuje i prostor koji danas ne pripada hrvatskoj državi, je zapravo bio zadnjih 2000 godina, bar ono što se kroz povijest zna, uvijek sukob gdje su se dodjeljivale, a kad se dodjeljuju, onda su se i međusobno nadmetale, a u tom nadmetanju i sukobljavale međunarodne silnice. A te međunarodne silnice su mogle biti kulturološke, religiozne, a onda su se pretvarale u politički, državni ili velikodržavne sukobe. U ovom trenutku je kod nas, premda u javnosti pomalo cure informacije, ali nije osvještena jedna strategija koja je, nažalost, u Hrvatskoj dominantna gotovo pa sad će 200 godina. Ona je uvijek bila nazočna tu. To je taj jedan odnos prema istoku. Sad, bez obzira tko je bio njegov nositelj, u jednom trenutku je bio Bizant, u drugom trenutku su bili Osmanije, u trećem trenutku je bila Moskva, kasnije njihova ispostava u Beogradu itd. A po onom što se manifestira, po onom što akademik Pečarić pogleda to u prvom pogledu kad piše o antifašizmu, to su sve manifestacije koje mogu biti na našoj razini vezane uz pojedine skupine. Ali one su uvijek vezane uz određenu politiku. E tu politiku danas, budući da je naša javnost i kad prigovara nekakvim centrima izvan Hrvatske, uvijek usredotočena na Londonu. Ja bih ovdje sad istaknuo ono što se događalo nama, da nismo, da to u hrvatskoj javnosti nije registrirano.
A riječ je o nastupanju u tradicionalnom, velikoruskom, ruskom, nekadašnjem sovjetskom, koji je zadržao i modele, i taktiku, i metodologiju. A on je tako vidljiv. Neću ići u održavanje one vojne srpsko-ruske vježbe negdje u Studenom, u istočnom Srijemu. Dovoljno je samo registrirati ono od prije jedno 15 dana priopćenja Ruskog ministarstva vanjskih poslova iz kojeg se dalo odčitati već sve ovo što se događalo zadnjih 15 dana. A naznake onoga što je išlo iz Ruskog ministarstva vanjskih poslova samo tjedan dana iza toga, ne u detaljima, ne u pojedinostima, dao je opet naslutiti i najavio je otvorenost u dva navrata srbijanski predsjednik srbijanske vlade Aleksandar Vučić. To je sve registrirano, to u našoj javnosti, u našim medijima, nema spomenuto, nema tumačenja oko toga. Hrvatska je unatoč, dakle, prostoru u kojega se stalno i sustavno pokušava ugurati. Dakle, pokušavaju se oduzeti državnost, pokušavaju se oduzeti ono njezino ja, ono što ona jest. Danas bar ima formu, koliko god mi bili njom zadovoljni ili nezadovoljni, više ili manje, ali smo članica i Europske unije i NATO saveza. A naša, mi smo je birali, ili neki nisu, neki jesu, ali na razinu naroda je izabrana, vlada ne koristi ni jedan mehanizam da bi nastupala upravo braneći vlastite interese preko interesa članstva u asocijacijama i članstva u kojim se nalazi. E sad, ne prigovaram ja njima zašto oni to ne koriste. Ja samo postavljam pitanje, je li se oni slažu, dakle, s onim što Hrvatska jest i koji mehanizam može koristiti, ili zapravo prešutno odobravaju politiku koja se iz Moskve potiče, a iz Beograda se vodi, da se ponovno krene u osvajanje i u realizaciju memoranduma 2. Na to pitanje još nemamo odgovora, ali elemente svega onoga što se događa, dakle, ovo je jedna vanjsko-politička dimenzija, a akademik Pečarić je njezine manifestacije ovdje ne samo pobrojao, nego i raščlanio i analizirao i ponudio link. Evo, zato neću vas više gnjaviti, još samo jedna poruka. Neće ova vlast, ni ova vlada riješiti nijedan naš problem, ni u odnosu sa Srbima, odnosno sa Srbijom, ni u našem položaju što se tiče NATO-a, što se tiče Europske unije, dok god ne skinemo ovu vlast. A prigoda će biti od sada za 6 ili 8 mjeseci. Oni će morati kad tad raspisati izbore, raspisat će. Ali se moramo silno potruditi da ih skinemo s vlasti. Tek kad se njih skine s vlasti, možemo razgovarati o vlastitom položaju, o vlastitom identitetu i vlastitoj politici. Evo, upravo je to poruka i ove knjige i akademika Pečarića. Akademiku Pečariću zahvaljujem i čestitam, a vama zahvaljujem na strpljenju. Hvala. Na kraju, samo par riječi zahvale koje ja kao autor trebam dati. Znači, prije svega, trebam se zahvaliti da je korice lijepe svih mojih knjiga u zadnje vrijeme uglavnom pravi tu nazočan gospodin Branko Hrkač i njegova Visual Media. Tako da mu se evo javno zahvaljujem za to. Ljudi obično primijete korice. Za prošlu knjigu mi je jedan naš moj prijatelj, doktor znanosti, član Hrvatskog nacionalnog medijskog sudišta iz Njemačke, mi je rekao da kupuje knjige samo zbog korice. Lektor je ovaj put bila gospođa Danijela Šakuta, ona je zapravo urednica, on ima jedan portal, Glas Broda. Tako da je ona to isto doprinjela svojim radom. Naravno, ja mogu objavljivati svoje tekstove uglavnom u Hercegovini, gdje bi drugi, portalima u Hercegovini. Pa dobro, oni me i moraju, jer ja sam jednu moju knjigu nazvao Hercegovac iz Boke, jeli? Znači, već sam se definirao tamo negdje u njihovim prostorima, a to, mada je to bilo zbog toga što ja smatram da uvijek trebaš biti onaj dio hrvatskog naroda koji je najugroženiji. A Hercegovci su uvijek bili ugroženi zato što su kao takvi Hrvati, da bi uopće
mogli pomisliti uništiti Hrvatsku i Hrvate moraju prvo napadati Hercegovce. Tako da je, evo vidite, i na ovaj način, dva, znači drugi portal je kamenja.com koji meni redovito objavljuje isto tekstove, tako da ja, barem ako ne ništa znam, da će dva portala mi objaviti kad nešto napišem i pošaljem na ovih svojih tisuću kusur adresa, koliko ja imam na svojoj listi, i to svakodnevno pošaljem jednom ili dva puta ljudima, oni to dalje distribuiraju, tako da doista ne znam koliko je to. Znači, to je, vama sam se valjda već zahvalio, ako nisam se napravio ponovo, se zahvalio što ste došli danas i da ostaje mi da se zahvalim predstavljačima. Znači, već sam govorio o akademiku Ilčiću, mi smo imali zajedničkih knjiga, on je pričao o ovoj činjenici, nedavno mi je rekao da ljudi još uvijek misle da sam ja povjesničar, da mu ga uvjeravaju da nisam matematičar. Ja sam uvijek govorio te priče i ovdje jedan od ovih autora u knjizi je akademik Asperger. Ja sam bio, on je bio tajnik razreda u kojem sam ja, jer matematička fizika i kemijske znanosti u akademiji. Ja sam bio član suradnik, mi ne dolazimo na sjednice, tako da on, iako bio tajnik, nije znao kako ja izgledam. On mi je vidio na televiziji da pričamo o povijesti ili tako nečemu, o Boki ili o čemu sam već pisao, govorio. I kad sam dobio državnu nagradu za znanost, a on je bio nazočan i on je o meni prišao i rekao, kaže, pa ja tek sad vidim da ste vi pečeć jedan isti čovjek. Tako da, valjda će neki od ovih koji još uvijek vjeruju, ima tako dosta tih zgoda, i, ali kad govorimo o tom mom, o njihovom razmišljaju o meni kao povjesničaru, ja uvijek i volim, čak sam u akademiji, jer smo ono Goldstein, kad je zapravo nije primjer bio u akademiji, onda sam citirao akademika Jelčića i njegovu definiciju mene i mojih knjiga. Kad ja pišem nešto o povijesti, onda akademik Jelčić je napisao, to nije knjiga iz povijesti, to je knjiga iz matematike, samo je objekt proučavanja i pisanja jednog matematičara bila knjiga iz povijesti. Tako da, i dalje su te moje knjige, i svi govore o nekakvoj logici, to je matematika zapravo, jer ja sada na drugačiji način malo o matematiku zapisam. Hvala Dubravku iz one zajedničke knjige, kad njega se sjetim uvijek, nekako me on gurnu ovo dosta, ja, pisao sam ja i prije, ali on i jedan naš zajednički prijatelj, Dubravko Horvatić, svoje vremeno, on je natjerao Dubravka da bi objavio dosta u Hrvatskom slovu i Dubravko je imao želju da zajednički napisamo jednu knjigu, Dubravko je umro, to nismo nikad realizirali, to mi je žao što nismo uspio uraditi. Znači, sad smo, poslije toga je dr. Stjepan Razno, vidjeli ste, i vidjet ćete, sigurno ću meni poslati ovaj svoj tekst, pa ću ja poslati svima vama ponovo, oni koji su na mojoj mreži. Već ste čuli da je on predsjednik sam je rekao ovoga, naše društvo Jasenovcu. I nevjerojatno je šta je on sam uradio. Po mom uvjerenju je njegov intervju od prije tri, 3-4 godine u Hrvatskom, tada je bio Hrvatski list, je pokrenuo cijelu priču o tome da i njegovi stavovi koji je tamo iznio kao povjesničar o istraživanjima Jasenovca i odmah su izazvao bijes ovih napao da je poslanik Srbije i predsjednik tadašnji Josipović. Onda možete da mislite koliko su oni sami time pokazali da je to vrlo važno stvar koju treba uraditi. To je godinu dana su nas onemogućavali, na kraju su nas ipak registrirali. I najnovija stvar, ako ste vjerojatno ste svi upoznati, ali vrlo važna stvar, oni koji se aktivni bave danas proučavanjem tih, kao znanstvenici, tih stvari u Jasenovcu, oni su pronašli da onaj popis koji Jasenovac imao je imao 14.000 imena, istih imena, duplikata, jedno ime se pojavili 25 puta. I kad su oni to ukazali javnosti, oni su brže bolje skinuli taj popis sa interneta, međutim, doktor Razum je bio, genijalno to sačuvao, on je to iskopirao i sačuvao je sebi u popisu, i sad kad su oni poslije, mi smo svi očekivali da će oni sad skinuti ta imena i objavit će bez tih duplikata. Međutim, oni su, nisu dali da među nama razred da njega nije bilo, to bi prošlo, ali oni su ponovo objavili taj popis, jedan broj imena, samo su sve ta imena koja su se ponavljali, oni su uzeli iz onih popisa da su svih žrtava koji su oni napravili, i to je pitanje kako,
i zamijenili su sa novim isto prezimena različitim drugim imenima. I to je on otkrio i, i to je da je to radilo centar, znači u Jasenovacki i ova predsjednica koja je tog državnosti, savjetnica predsjednice Republike. Tako da čekamo reakciju kako može da to ima ona laži Srbima najviše pomogla u njihovoj povijesti, što su i sami govorili Matoši rekao kako lažu Srbine, lažu oni, a to je njima, to njima je to od Boga. Ja. Tako da, a onda može i po jednoj i po drugoj osnovi, komunisti naši su to prihvatili, oni to isto jajno koristili i služili se lažima, na kraju krajeva sprovode veliku srpsku politiku, pa moraju i to koristiti. Tako da, što se toga tiče, mi u društvu i drugi stvari, evo, među, ja sam, kad sam pisao to poglavlje o našem društvu za Jasenovac, izdvojio sam neka imena koje su posebno značajne, pored doktora Razuma, o kome sam isto spominjao, neke njihove tekstove, tu je i, znači, su i drugi članovi, znači, posebno bih tu spominjao, tu je nazvačan gospodin Ivezić, on je juče imao promociju knjige koja se zove Sjajna knjiga, bila jako puno ljudi, Ratni zločinac Tito. A isto od njegove zasluge, inače, svo vrijeme koji je radio za oko Jasenovca, su Jasenovac brojke. Mislim, nevjerojatno je, ako čitate njegove starije knjige, kada on uzme bilo koji, ono što mislite da je najgore, da je rađeno u hrvatskoj povijesti, kad pročitate njegovo obrazloženje, onda ćete vidjeti da to nije tako. Tako da, jer nije čudo da on već godinama nema posla, da mu neće, ovi koji zarađuju kad prodaju nama knjige, uzmiju 40%, ovi koji prodaju tu knjigu 40% cijene te uzmu, a njegove ne smiju ni prodavati. To je Mladen Ivezić, član naše društva, i ovi drugi ste vidjeli na televiziji, ste gledali i vidjeli ste koliko to znači. Već sam rekao da je naš predsjednik sad i član nacionalističkog sudišta, mi imamo jednu javnu skupštinu u subotu. Tako da postaću vam taj poziv. Hvala još jednom na svemu. Već sam Damira kritizirao, nikako da mi ne piše ono što zajedno. Ali vi Damira sigurno čitate, on vam je kolumnisti i u Hrvatskom tjedniku i u Hrvatskom slovu. Ali ima još neke Hrvatske? Nema. Ja mislim da ih nema. Znači, koje god Hrvatske tjednike uzmete, čitat ćete, bar Damira ćete čitati i onda vidite koliko on je tu zauzet oko svega toga. Moj pokojni brat je smatrao da je on najbolji hrvatski kolumnist. Možda mi se Mate neće najljepiti, ali tako da je meni uvijek drago da me on predstavlja, mlađe od mene, pa da ga ja maltretiram, da mi predstavlja knjige, on kaže tebi ne mogu otkriti. A ja to bih na pristojni način, pa dobro čovječe, previše si me koristio, mani sa mene, a ja bez obraza kako jesam, brate, mi je uđaci. Kada takvi smo, ja ga onda iskoristim. Kad neće sam već nešu, ja koristim i tako da. Samo ti piši. I na kraju Mate Kovačević, isto kao autor, dakle mi smo imali i knjige, već smo, problem je bilo Thompson. Prvo smo u Thompsonu pisali kad je Thompson bio, naravno, napadan jako. Došli smo, dočekali smo da sada za petoga će Thompson svoj, umjesto Čavoglava, bit će jedan stadion da njemu i onda ćemo mi ovdje Čavoglave ove godine preseliti u knjige. Imaćemo proslavu, imaćemo Čavoglave u knjige. Tako da je došlo do toga da je se na velika vrata i Thompson vraćao proslavu i da uključujemo sve to. Pa u ovo vrijeme je vrlo značajno kad je, da se ovo što je Mate govorio, da nam je ostao taj još jedan korak, da moramo i tekako se potruditi da ove koji su na vlasti danas, znači na ovim parlamentarnim izborima, da ih se makne, da više nikad ne dođu u Hrvatskoj,
Ja mislim da smo profesor Tomac i ja u onom našem pismu koje smo prije jedno godinu dana pisali još prije predsjedničkih izbora, kad smo rekli da se više nikad ne dogodi da na vlasti u Hrvatskoj budu oni ljudi koji ne vole ni Hrvatsku državu, ne vole. Još jednom, evo, svima hvala, zahvaljujem se, naravno, specijalnim.